Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme pristupe neki od Saduceja koji niječu uskrsnuće i upitaše Isusa: Učitelju, Mojsije nam napisa, umre li bez djece čiji brat koji imaše ženu, neka njegov brat uzme tu ženu te podigne porod bratu svomu. Bijaše tako sedmero braće. Prvi se oženi i umrije bez djece. Drugi uze njegovu ženu, onda treći, i tako redom sva sedmorica pomriješe, ne ostavivši djece. Naposljetku umrije i žena. Kojemu će dakle od njih ta žena pripasti o uskrsnuću? Jer sedmorica su je imala za ženu. Reče im Isus: Djeca se ovog svijeta žene i udaju. No oni koji se nađoše dostojni onog svijeta i uskrsnuća od mrtvih, niti se žene niti udaju. Zaista, ni umrijeti više ne mogu. Anđelima su jednaki i sinovi su Božji, jer su sinovi uskrsnuća. A da mrtvi ustaju, naznači i Mojsije kad u odlomku o grmu Gospodina zove Bogom Abrahamovim, Bogom Izakovim i Bogom Jakovljevim. A nije on Bog mrtvih, nego živih, da svi u njemu žive. Dragi prijatelji u Kristu, danas opet ono famozno pitanje: koga će ova žena, onaj muž, ovo, znaš, tako onako, to su ona nekakva zanimljiva pitanja koja i mi nekako svakodnevno pronalazimo među nama. Uvijek se pitamo ko će ovome pripast, kako će ovo, šta će ovo i tako. Tako su došli i ovi danas pismozlanci, to jest Saduceji su došli do Isusa, oni koji niječu uskrsnuće, i došli su ga malo ispitivati, da vide malo, evo, da ga kušaju, da ga prokušaju, da vide kako će im odgovoriti na te nekakve njihove smicalice, možemo reći. Ali nešto što se iz ovoga izvlači je u stvari ono što mislim da nas danas mnoge muči, pa i nas kršćane, nažalost, a to je Bog koji je živ. Jer kad gledate, puno lakše kad je Bog mrtav. U kojem smislu? Ne da njega nema, nego da je nekakav Bog koji je onako negdje sa strane, da se previše ne petlja, da obavi ono što treba obaviti, to jest da mi pomogne, da meni bude u redu i da to bude tamo. Kao da je nekakav polumrtvi, možemo reći, Bog, onako negdje tamo sa strane. I zato je danas, evo, i kroz ovaj evanđelje vidimo što kad ovaj umre muž, ovaj pa tako i sedam, pa onda ona umre, pa svi umru, sve nekakva smrt. A tako se i naš život, nažalost, vrti oko smrti. I što se onda zna dogoditi nekada? Meni se događa nekada svećeniku da u ovom prekrasnom mjestu ovdje, u ovoj ispovjedaonici, se događa kao da ljudi dolaze u smrt. Događa se da dolaziš ovdje umrijet. I tako nekada izgleda sve. Zašto? Zato što smo zaboravili da je naš Bog uskrsli Bog. Uskrsli živi Krist. Da te taj Krist čeka ovdje u ovoj ispovjedaonici. Ne neki svećenik. Pa makar on bio i mrtvo puhalo, makar bio ovakav, bio onakav, ali tebe čeka uskrsli Krist. I to je najvažnije. Da njemu dolaziš. Svaki put kada uđeš ovdje, ti dolaziš po novi život. Ne po bilo šta, nego po novi život. On te ovdje želi uskrsnuti. Krist ti želi darovati novi život. Novu priliku. Novi smisao, novi poticaj za tebe, za tvoj život. I zato je on Bog živih. I to on danas govori Saducejima. Bog Abrahamov, Izakov i Jakovljev. Nije Bog mrtvih, nego Bog živih. A tako i tebi i meni je Bog živih. A gdje to još vidimo? To vidimo i našoj nebeskoj majici. Ovdje u ovoj crkvi,
u Vrbanima gdje se nalazimo, u crkvi navještenja, imamo ovu jednu prekrasnu sliku na kojoj možemo vidjeti taj trenutak gdje se događa to začeće, gdje se događa navještenje i gdje se događa rađanje novoga života u našoj nebeskoj majci. Dolazi živi Bog, dolazi Emanuel, Bog s nama. I taj Bog s nama, Emanuel, ostaje s nama, ostaje s tobom. I zato ne boj se, dragi brate i draga sestro, ne boj se vjerovati čvrsto da je On živi Bog. I dođi mu često i u svetoj ispovjedi, i još važnije, dođi ga blagovati živoga u Euharistiji. Neka ti tu da snage i siguran sam da će ti u ispovjedaonici, da će ti u svetoj misi, ako mu dođeš s takvom željom da susretne živoga Boga, da će ti pokazati da je živ i da će ti pokazati da te ljubi.